Dobro jutro. Danas radimo seljački složenac. Za to nam je potrebno kiseli kupus, batat, maslac, slanina, koraba, luk, mileram i svježi kravlji sir. Prije svega, batat smo ogulili i narezili na kocke. Korabu smo ogulili i narezili na ploške. Slaninu i luk smo nasjeckali. Sada u posudu na ugrijanu masnoću dodamo sjeckani luk, slaninu i pržimo ih 5-6 minuta. Ugasimo vatru. Sastojke prebacimo u zdjelu s kiselim kupusom. Izmiješamo sastojke. U posudu u kojoj smo pržili luk i slaninu stavimo narezanu korabu. Na nju stavimo kiseli kupus. Rasporedimo sastojke. Preko kupusa zatim stavimo odsjeđen batat koji smo držali u vodi da ne potamni. Sve zajedno malo utisnemo. A u zdjelu sa svježim kravljim sirom dodamo mileram. Izmiješamo sastojke. Malo začinimo solju i paprom. I dobivenu mješavinu stavimo preko batata. Sve zajedno ravnomjerno rasporedimo. Preko svega stavimo još nekoliko komadića maslaca. Te stavimo u pećnicu zagrijanu na 190 stupnjeva. I nakon poprilici sat vremena jelo je gotovo. Poslužimo ga u posudi u kojoj se peklo i uz njega preporučam bijelo vino, vrhunsku graševinu. I to je to. Dobar tek!